Pa, dakle, naš koncept i dalje polazi od istog makroekonomskog okvira. Mi smatramo da je inflacija uvoznog karaktera i u pravilu da hrvatsko gospodarstvo i kućanstvo treba zaštititi od uvoza inflacije iz inozemstva. I to je naše polazište još od početka godine i na temelju tog makroekonomskog okvira smo napravili već tri paketa mjera koje služe kao antiinflacijski štit, koje služe tome da se zaštiti gospodarstvo i stanovništvo od uvoza inflacije koji dolazi prvenstveno zbog energetskih šokova, a koji se onda prelijevaju kroz čitav niz drugih sektora. U tom kontekstu smo od početka godine nudili čitav niz mjera. Dakle, tražili smo da se mirovine usklade ove godine i da se počne usklađivati od ove godine sa stopom inflacije kako bi umirovljenici mogli na kraju godine kupiti jednaku količinu proizvoda i usluga kao na početku. Tražili smo ukidanje PDV-a za solare kako bi se ubrzala energetska tranzicija, kako bi u biti što manje ovisili o uvozu električne energije iz inozemstva. Tražili smo da se socijalne naknade usklađuju sa novonastalim okolnostima. Isto tako tražili smo promjene u oporezivanju dohotka, povećanje neoporezivog dijela. Tražili smo povećanje naknade za službeni put, koja nije više od desetljeća mijenjana. Tražili smo čitav niz mjera i sada, nakon svega toga, je da još od naših mjera koje smo predstavili, dakle, u lipnju, prošlo još tri mjeseca, sad izlazimo s trećim krugom mjera koje isto tako služe kao inflacijski štit sa ciljem da se najranjivije skupine u ovom društvu zaštite. Dakle, pustimo li stihijski inflaciju da se preljeva u Hrvatsku kao što to čini vlada, najveći teret te inflacije će podnijeti, dakle, socijalno najugroženiji građan, dakle, umirovljenici, ljudi sa najnižim plaćama i isto tako zaposleni u industrijskom sektoru koji će biti najviše pogođen. To su sektori, dakle, koji ne mogu prebaciti te troškove na nikoga i isto tako imamo slojeve društva koje jednostavno ne mogu apsorbirati bitno veće cijene i već i sada žive na rubu egzistencije. I mi strateški tražimo u stvari da se te skupine stanovništva zaštite sa aktivnim djelovanjem ekonomske politike. Nove mjere koje sada predlažemo se fokusiraju upravo na to. Dakle, tražimo povrh onog svega što smo i do sada tražili, dakle, ne odustajemo od onih mjera i dalje tražimo usklađenje mirovina. Sada tražimo novih pet, odnosno šest mjera. Prva stvar, za koju idemo, dakle, ona je rečenica da ne znamo koliko će ovo trajati, je logički besmisleno. Dakle, mi upravljamo svojom energetskom tranzicijom i mi sami ekonomskom politikom određujemo kada ćemo u energetskom smislu postati neovisni. A energetska tranzicija ovisi o potezima vlade, o srednjoročnoj i dugoročnoj strategiji. Sukladno tome tražimo beskamatne kredite za solare za poduzetnike. Dakle, u prethodnom paketu smo tražili ukidanje PDV-a za kućanstva, a sada tražimo, dakle, beskamatne kredite za solare za poduzetnike, jer je puno bolje i makroekonomski poduzetnicima da otplaćaju svoju opremu nego da plaćaju skupu struju iz inozemstva. Isto tako, tražimo, dakle, uvođenje smanjene stope PDV-a na električnu energiju isporučenu kućanstvima sa 13 na 5%, kako bi taj udar skupe, odnosno poskupljenja struje bio što manje kućanstvima. Tražimo, dakle, i povećanje, odnosno uvođenje subvencije veće od 40 lipa po kilovat satu za male i srednje poduzetnike. I tu inzistiramo u pravilu da se uključuje prvenstveno industrijski sektor u to, jer je on najpogođeniji ovom. Oni jednostavno ne mogu prevaliti povećane troškove na svjetsko tržište i oni su najugroženiji. Tražimo usklađivanje plaća u javnom sektoru. Ako imate rast BDP-a 7,7%, ako vam prihodi i proračun rastu 19% u prvih 6 mjeseci i povrh toga rast cijena od 12%, to je enorman prostor za povećanje plaća u javnom sektoru kako bi se ljude koji rade u javnom sektoru zaštitili od ovog inflatornog udara. Rast plaća u javnom sektoru po stopi rasta inflacije uz ovakvu stopu rasta BDP-a i dalje antiinflatoran. Odnosno smanjuje jedinični trošak rada za one koji to prate. Tražimo, s obzirom na divljanje cijena, isto monitoring i uvođenje poreza na ekstra profite. Dakle, svjesni smo svi članaka da u Hrvatskoj sve skuplje nego zemljama u okruženju. Svjesni smo svi toga da brojne kompanije imaju 3-4 puta veće profite u ovoj godini u odnosu na prethodnu godinu i u odnosu na slične kompanije u istim sektorima u drugim zemljama. I zadnja mjera, tražimo da se postavi limit, odnosno garancija nositelja ekonomske politike kućanstvima, da trošak režija neće preći 30% dohotka kućanstva. Odnosno, ako pređe, da će kroz subvencije i pakete neke nositelja ekonomske politike biti zaštićeni od toga da trošak režija bude više od 30% dohotka kućanstva u Hrvatskoj, bez obzira koliki taj dohodak bude. Hvala.